Jedan od jako interesantnih fenomena i koji ja primjećujem u zadnjih 25 godina rada sa pacijentima je naravno da ne možete na osnovu simptoma, koliko god se trudite, pronaći uzrok bolesti i onda vaše bolesti budu sve gore i gore. Jedan od onih čudnih simptoma koji vi puno puta ne povezujete sa nekom drugom bolesti su vaše tegobe u stopalima. A često upravo vaša bolesna stopala, odnosno bol, utrnutost, žarenje i peckanje, znači da imate bolesna leđa. Kada je to zapravo razlog i zašto se to događa, u sve ću vam u današnjoj emisiji lijepo objasniti. Ono što moramo danas razmišljati, sa velikom sigurnošću mogu reći da veliki broj vaših tegoba ide iz donjeg dijela leđa. Specijalno se to odnosi na lumbalni dio kralježnice. A najveći problem je pritisak na išijadični živac koji ide iz donjeg dijela leđa i završava u samome stopalu. U ogromnom broju slučajeva imate bolesna leđa, ali vaša stopala signaliziraju. Iako vi u leđima ne osjetite značajne tegobe, osjećate puno više u stopalima, puno puta znači da ste pod velikom problemom upravo u lumbalnom dijelu kralježnice i upravo ovaj išijadični živac. I jedna bolest koja uzrokuje u vašu tegobu se naziva lumboišijalgija. U narodu je još poznata kao išijas. Išijas se odnosi na bol koja se širi duž išijadičnog živca koji kreće od donjeg dijela vaših leđa preko kukova ili glutealne regije, duž cijele noge pa ponekad sve do prstiju. Karakteriziran je pojavom boli niz nogu, najčešće jednom stranom. Išijas se najčešće pojavljuje kada disk koji se nalazi između lumbalnih kralježaka vrši pritisak na dio samoga živca. I to ono što morate znati da između vaših kralježaka se nalaze, ajmo reći, jastučići, mi bi rekli hrskavični jastučići koji se nalaze diskovi. Upravo ti diskovi koji se nalaze između kralježaka pritišću korijen vašega živca. I on vam ide od donjeg dijela leđa i putuje naravno niz nogu i završava dole u stopalu. I što vi više imate pritisak na taj živac u lumbalnom dijelu leđa, imat ćete gore simptome niz samu nogu. Išijadični živac je mješoviti živac, što znači da daje motornu i osjetnu inervaciju. Zato se pri njegovom pritisku razvijaju motorni i osjetni ispadi. Od motornih ispada prisutna je mišićna slabost, a od osjetilnih bolovi i utrnutost noge. Nervus išijadicus je najduži i najdeblji živac u tijelu debljine palca, a sastavljen je od 5 manjih živaca koji izlazi iz lumbosakralnog dijela kralježnice. Te se spušta, rekli smo, ni samu nogu. I vi danas u enormnom broju slučajeva upravo imate bolesna leđa, pa onda imate problema sa bolesnim stopalima. Ali još jedan je puno veći problem. Kada već imate bol, utrnutost, žarenje, peckanje u stopalima, to znači vjerojatno da imate prilično lošu ili iznimno lošu situaciju vama sa donjim dijelom leđa. I to je ono karakteristično sa bolesnim leđima. Vi ponekad jako malo osjećate tegobe u donjem dijelu leđa ili kukovima, puno više u nozi, potkoljenici ili stopalu, a da je zapravo sve problem u donjem dijelu leđa. Šta uzrokuje išijalgiju, bolesti leđa? Prije svega je pojačana fizička aktivnost. A ponekad nije uopće moguće razabrati uzrok nastanka ove boli. Mogući uzroci su kompresija i upalni procesi u okolici živca. Kompresiju mogu uzrokovati prolaps intervertebralnog diska, kada živac postaje stegnut, a osim diska, živac može biti pritisnut sužavačnim kralježničnog kanala ili ozljedom, kao što je fraktura zdjelice ili bedrene kosti, tumorom ili aneurizmom. I ono što se zapravo događa u velikom broju slučajeva, ovo se događa kod svih vas koji imate 40-50 godina, iako se ta dobna granica enormno smanjuje svake godine. Rekao sam, ja sam tvoj svjedok jer vam svaki dan radim s pacijentima ovoga tipa. Imate artrotske promjene u vašim leđima. I te artrotske promjene, artritis i artroze, pritišću vaš živac. A one dolaze, rekli smo, loše načina života, prehrane, lijekova i puno toga. Dakle, artrotske promjene uzrokuju ovog tipa problem sa samim živcem. Isto tako poznato je da osobe koje imaju dijabetes imaju veći rizik od išijasa jer dugoročna hiperglikemija, povećana razina šećera, oštećuje živce. I koji su simptomi bolesti? Prije svega bol
koja zrači iz donjeg dijela kralježnice na stražnjicu i noge. Znak je da imate išijas, a kod išijasa možete osjećati nelagodu gotovo u bilo kojem dijelu putem ide vaše živac. Ono što je interesantno, ajmo reći od 100 slučajeva, praktično 95% će ići tegobe u jednu stranu. Dakle, jedan kuk, jedna natkoljenica, jedna noga, jedno stopalo ili druga noga, druga natkoljenica, potkoljenica i stopalo. Ako slučajno osjećate tegobe koje idu u jednu stranu i u drugu stranu, onda ste u duplom problemu, što zapravo nikom ne bi poželio jer je teška problematika. Bol može varirati od blage do oštre boli, malog peckanja i nelagode. Također se može pojačati prilikom sjedenja. Javlja se i slabost, ukočenost ili slabija kontrola pokreta noge. Kod kronične boli popratno se javljaju i slabiji oslonac na nogu, kao i moguća pareza stopala, otežana ili ograničena funkcija samog stopala. Ono što ćete najbolje prepoznati ovu vrstu tegoba u stopalu, da imate problema sa leđima, bit će kao sjevajuća bol. Kao da vas struja prolazi, kao žarenje, trnjenje, strujanje, to znači da je živac pod pritiskom i upalom i onda on vama stvara ovaj problem. Međutim, rekao sam, kad imate bolove u stopalu i ove senzacije, u velikom broju slučajeva je upravo problem s leđima. Ali to nije u 100% broju slučajeva. Što još uzrokuje probleme sa stopalom, a da nije vezano direktno sa samo stopalo? Prije svega na bolest koja se naziva peronealna neuropatija. Ovdje se događa problem oko koljena, gdje se nalazi početak peronealnog živca. Upravo upala ovoga živca uzrokuje bolesti i tegobe stopala. Još moramo napomenuti bolest koja se naziva sindrom tarzalnog tunela. Kod ove situacije je problem u živcu u nožnom sklopu koji se naziva tarzalni živac. I postoji još jedan problem uklješćenja suralnog živca u samom stopalu, a to su određeni segmenti koji mogu biti rekli smo u koljenima, nožnom globu i stopalu. Međutim, daleko najveći problem je upravo išijalgija ili išijas i zato imate problema u stopalima. Čim prije shvatite da je tu problem i čim prije počnete aktivno rješavati problematiku, prije ćete se riješiti. Međutim, vi to najčešće nećete raditi. Super loše se liječite i onda u najgorim fazama čak idete na operaciju, što je izuzetno loše. Moji dragi gledatelji, da li ste vi kada imali ovakve simptome u stopalima, a da ste tek kasnije shvatili da su problemi sa vašim leđima, pišite, komentirajte dolje ispod video zapisa. I ukoliko želite sa ovakvim saznanjima pomoći drugim osobama diljem svijeta, bilo bi jako lijepo od vas da ovaj video zapis podijelite putem vaših društvenih mreža, prijateljima, poznanicima i ajmo učiniti ovaj svijet puno boljim mjestom da prirodno i sigurno rješavamo ovakvih problema, bolesti u čim je prije moguće fazama. Jer je tada najjednostavnije. Što bolesti traju duže, kasnije svima puno teže liječiti. Velika vijest, moji dragi gledatelji, čekanju je došao kraj. Moja prva knjiga, koja se naziva Isprekidani post, tajna zdravlja i dugovječnosti, službeno je od sada u prodaji. Knjiga je dostupna na hrvatskom, engleskom i njemačkom jeziku. A možete ju kupiti u 3 formata: tiskana knjiga, e-knjiga ili audio knjiga. I od sada svi vi koji želite kupiti knjigu, možete kupiti na 2 jednostavna načina. Prvi način kako se kupuje knjiga je da posjetite moju internetsku stranicu www.mariolab.eu. Na samoj internetskoj stranici imate pristup web trgovini za kupnju knjige. Kako ćete pristupiti web stranici? Imate link dolje ispod video zapisa. A za sve vas koji niste upoznati sa kupovinom knjiga putem web shopa kao što je na mojoj internetskoj stranici, imate mogućnost da direktno na brojeve telefona koji su +385 98 91 79 200 da nas nazovete i javite nam se ili pošaljite poruku putem Vibera ili Whatsappa. I mi ćemo na ovaj način vama dati najosnovnije informacije kako kupiti knjigu. Dakle, knjiga se kupuje putem web shopa, putem internetske stranice ili se direktno nama javite porukom na ove brojeve telefona ili recimo putem e-maila. E-knjige i audio knjige bit će vam dostupne odmah nakon kupovine. Tiskane knjige idu u prednarudžbe prvih 30 dana.
a prve kopije tiskane knjige šaljemo diljem svijeta krajem siječnja 2024. godine. I budite sigurni da će vam ova knjiga potpunosti promijeniti vaš život. Naučit ćete nešto jako bitno o vašemu zdravlju, a sve ćete to napraviti u mojoj knjizi, a za više informacija kliknite ispod videa. Ako želite trajno riješiti se bolesnih zglobova ili bolova u leđima, nazovite moju ordinaciju i dogovorite termine liječenja. Ja vam 25 godina radim sa pacijentima i razvio sam specijalne metode upravo liječenja bolesnih zglobova i bolesnih leđa. I ono što vi sve trebate je da nazovete ordinaciju isto tako na naše brojeve telefona i dogovorite termine liječenja ili isto tako posjetite MarioLab.eu i osigurajte najbliži termin za ono što vama zapravo treba da se potpuno prirodno i sigurno riješite vaših problema. A svi vi koji želite značajno poboljšati svoje zdravlje i želite slušati moje savjete o nutricionizmu, prehrani i prirodnim lijekovima, imate mogućnost da se dolje ispod video zapisa pretplatite na moj kanal. I postajete onda član velike MarioLab zajednice. A ja ću vas svakodnevno savjetovati o najboljim prirodnim lijekovima, nutricionizmu, ranom prepoznavanju najopasnijih bolesti modernog čovjeka i još mnogo toga. Koji je daleko najvažniji vitamin koji sprečava ovakve vrste tegoba i zapravo pomaže već ukoliko imate ovakve vrste tegoba, to otkrite u ovom video zapisu pored mene. Jako interesantan video koji sam već radio o upalama ovoga živca. Hvala lijepo što me pratite, naravno pratite me i dalje do druge emisije. Lijep i ugodan pozdrav.